Poslije susreta u Plavoj Županiji, odnosno Lučkoj Kapetaniji, valjalo se uputiti u njezin zeleni dio, a Primorsko-Goranski Županović tradicionalno u oči božićnih blagdana i novogodišnjih praznika obilazi policajce na graničnom prijelazu Rupa. Za razliku od nas koji ipak te dane smo u ambiteljskom ambijentu, oni dežuraju i rade svoj posao na no dobrobi svih nas, čuvaju nas. Neplanirano, tokom 2016. godine Komadina se više što je mislio družio s policajcima koji čuvaju granicu. Obilazio je s njima graničnu liniju što su je sa slovenske strane opasali žilet žicom, prosjedujuću zbog, kako je rekao, neprimjerenog i nedobru poteza slovenskog državnog vrha. Nije riješila ništa sa izbjegličnom krizom. Ta žica stvara jedan ružan dojam među susjedima. Nažalost se nastavlja to postavljanje tako da na, izvor, na izvoru problema se ne rješava situacija, znači tamo dakle kreću ljudi. Tako da nažalost evo obilježena je ta godina i sa jednom ružnom pojavom na granici. Na riječima zahvale, čestitkama i prigodom slatkom paketu župano se zahvalio načelnik granične policijske postaje Nevena Abramović. Granični su policajci u prostoru svoje postaje, županu i njegovim suradnicima pripremili i okripu.